A uoči premijere baleta Rossini Card pred Riječkom kazališnom kućom Riječki baletni ansambl plesao je za slobodu. Bio je to svojevrsni komentar na dva skupa koja su se održala u Rijeci, Hod za život i Hod za slobodu, kojim je Riječko kazalište htjelo poručiti da je društveno odgovorno kazalište. Mi smo se odlučili ples za slobodu jer smatramo da utjelovljenje plesa je slobodan čin, a tijelo koje ga utjelovljuje mora i ostaje uvijek u vlasništvu baletnih umjetnika. Plesom za slobodu Riječko je kazalište podržalo obranu ženskih prava, prava manjina i svih ranjivih skupina, te napore za tolerantnim i slobodnim društvom.